Nemoj u drvo. Šta je smiješno? Šta je točno smiješno? Jebem li mu majku u pičku? Pa me... Pa ja ne mogu mrtvo vjerovat, gle ovo. O jebem li ti sunce u pičku? Ti si... Ne znam. Ajde. Pa oj, da sam ovdje zapeo, kunem ti se, izmislio bi motorku i isjekao bi ovo drvo. Ali koja je šansa za ovim? Ja govorim, nemoj molim te u drvo.